Dobar vam dan, dobrodošli na konferenciju za medije klubova zastupnika Fokus i Reformisti te kluba zastupnika IDS-a na temu najavljenih izmjena koje se tiču kaznenog zakona i odavanja tajne iz postupaka. Dakle, imamo potrebu reagirati još jednom iz razloga jer vidimo da HDZ zapravo zauzeo više manje sve institucije demokracije, sve osim institucije predsjednika, naravno, i sada se napada i zapravo sloboda medija. Iako je premijer možda malo reterirao u smislu promjene dijela zakona gdje novinari neće biti podložni, dakle, kaznama, ono što i dalje ostaje činjenica da oni koji će biti podložni su glavni urednici koji nisu novinari, svi oni sa kojima novinari eventualno pokušavaju provjeriti te informacije, te ostali, dakle, sudionici do kojih ta informacija dođe. I samim novinarima će biti zapravo otežano doći do takvih informacija koje jesu od interesa javnosti. Pa dakle, samo u nazad par godina, ako pogledamo kolike zapravo afere su mediji otkrili građanima, a za koje zapravo mi nikad ne bi saznali, jer vjerojatno institucije svoj posao ne bi odradile. Nažalost, i dalje idemo u smjeru u kojem idu neke nama susjedne države, poput Mađarske i Srbije, koje zapravo sve više guše demokraciju, sve više guše slobodu medija, i pozivamo vladu da to prestane činiti i da zapravo odustane od ovog lošeg zakona. Mi ćemo glasati protiv tog zakona. Hvala, sada će nastaviti predsjednik IDS-a, gospodin Dalibor Paus. Dobar dan još jednom. Dakle, nama nije sporno to da treba naći ravnotežu između javnog interesa i interesa postupka, odnosno zaštite sudionika postupka, ali to je puno kompleksniji problem i ne može se ovim ad hoc rješenjem koje je ponudila vlada taj problem riješiti, a pogotovo stoga što znamo da je ovo rješenje motivirano upravo time da se zaštiti curenje informacija vezano uz afere koje se uglavnom vežu uz vladajuću stranku, odnosno uz HDZ. Probijanje kaznenog postupka postojalo je ranije kada je ovaj dio istrage bio tajan, tako da neće se ništa dogoditi s time što će sada biti to i kažnjivo. Ali s druge strane, bitno će opteretiti sustav, dakle sustav koji je inače spor i nedovoljno efikasan, trošiti puno više vremena sam na sebe da spriječi ta curenja koja neće dati rezultat. Mislimo da bi rješenje trebalo tražiti prije svega u ubrzavanju postupaka i trebalo bi tražiti u povećanju digniteta našega pravosuđa, odnosno jačanja pravosuđa kao institucije. To je ono što može dati rješenje za ovaj problem uravnoteženja interesa javnosti i zaštita sudionika postupka. Evo, hvala. Dakle, upravo traje saslušanje kandidata za glavnog državnog odvjetnika pred odborom Hrvatskog sabora. To saslušanje je, svi smo toga svjesni, samo prvi dio, prvi čin igrokaza. Drugi čin je predviđen kao saslušanje pred vladinom komisijom koju čine premijer, koji je istovremeno i predsjednik stranke, i 7 patuljaka, čitaj HDZ-ovih ministara. Ako itko u ovoj zemlji i pomišlja da bi tih 7 patuljaka moglo imati drukčiji stav od premijera i svog predsjednika stranke, onda se jako vara. U prijevodu, glavni državni odvjetnik od strane predsjednika HDZ-a je već odavno u samom startu određen i tako će biti na kraju i riješeno, tako će biti izglasano običnom većinom od jednog ili dva
zastupnika koliko HDZ većine ima. Podsjećam na snažni napor, otpor, kako god hoćete, koji je uložen svojevremeno u to da se derogira uloga ustavna predsjednika Republike kao predlagača predsjednika Vrhovnog suda. Ovdje imamo jednu situaciju koja je bitno drukčija. Na prijedlog predsjednika Republike obična većina ne izglasava predsjednika Vrhovnog suda, izglasava na tu funkciju osobu koja ima povjerenje 2/3 sabora. Dakle, ne HDZ-a, nego predstavnika cjeline hrvatske javnosti i cjeline hrvatskog interesa. Ovdje na puno važniju operativnu funkciju, u smislu vertikale odlučivanja i naredbi, a to je funkcija državnog odvjetništva, glavnog državnog odvjetnika, pod kojim je i USKOK, se odlukom jednog čovjeka, predsjednika HDZ-a, običnom HDZ-ovom većinom, definira tko je ta osoba. To je nešto što sasvim sigurno nije u interesu hrvatskih građana. Mi kao reformisti, mi kao koalicija, već smo u javnosti predlagali da je to rješivo na sličan način, zakonski i po sličnom modelu kao izbor predsjednika Vrhovnog suda, da Vlada predlaže i treba predlagati, ali odabir treba vršiti 2/3 sabora. Naravno, HDZ je to odbio. Ovog trenutka imamo jedan spektar kandidata, ističe se u javnosti naročito Turudić, poznat po svojim bliskim vezama sa HDZ-om, sam je to rekao, sa Mamićima, sa Rimcem, sa svim onim što HDZ definira. U tom smislu je i vjerojatni kandidat. Ja se samo osobno nadam da bez obzira što ga ta sprega čini vjerojatnim, Plenković neće ići tako daleko da opali jednu snažnu pljusku svim hrvatskim građanima određujući tako notornog HDZ-ovog kandidata za glavnog državnog odvjetnika. Zahvaljujemo se, pa ako ima pitanja, slobodno. Ima, evo, priča se opet o uvođenju obaveznog vojnog roka. Što vi mislite, treba li uvesti vojni rok da bude obavezan, u kom modelu? Evo, danas u medijima se priča o modelu mjesec dana, nekakve obuke, neki kažu treba barem 3 mjeseca za obuku. Koji je vaš stav? Pa, dakle, pardon, što se tiče toga, sada imamo jednu ušli smo u vrijeme jedne opet geopolitičke nestabilnosti u svijetu, za sad još uvijek ne baš ovdje kod nas, ali ipak i Ukrajina nije baš toliko daleko. I sada se opet nude ad hoc neka rješenja iz rukava. Svi znamo da i uvođenje vojnog roka nije baš nešto što se može preko noći napraviti i da to zahtjeva i osiguranje budžeta, i infrastrukturne opet ulaganja i ostalo, i smatram da su ovako neka izletavanja sa takvim predlozima iz rukava zapravo neozbiljna. Mi kao koalicija ćemo, kada dođe vrijeme kampanje, predložiti naš dio programa što se tiče sigurnosti Hrvatske, i u tom dijelu ćemo zapravo tada predstaviti i cjelokupno rješenje kako mi to vidimo. Jel? U ovom trenutku, dakle, smatram da jednostavno ova rješenja koja su na brzinu složena nisu dobra. Dakle, na taj način definitivno ne. Dakle, to jednostavno nije pristup na koji se to rješava. Treba li biti obavezna kakav god da bude? Kao što sam rekao, dakle, da sad ne ponavljam ponovno, jel? Na istu temu. Politika i međunarodni odnosi
su proces. Ovog trenutka potpuno je jasno svima nama i svim građanima ove zemlje i svijeta da su ratne ugroze veće nego što su bile jučer. Pametno je razmišljati o tome da neka razina vojnog znanja i priprema za ulazak u obrambene snage je poželjna. Kao što je rekao gospodin Nađi, apsolutno svi smo i stojimo iza toga da treba dati cjelovita rješenja, ne čekati godinama, nego u okviru sljedećih nekoliko mjeseci, koja će omogućiti građanima Hrvatske da tu vrstu bazičnih znanja dobiju. To ne treba raditi na brzinu, ne treba raditi prikupljujući političke poene pred izbore, nego treba napraviti ozbiljno i sustavno i dugoročno, a da treba napraviti, o tome je već Davor nešto rekao i u tome se svi slažemo. Ima li još pitanja? Ako nema, evo ja vam se zahvaljujem na dolasku.